Biološka raznolikost Hrvatske jedno je od njezinih najvećih čuda. Na relativno malom prostoru prostire se nevjerojatna paleta krajolika, biljaka i životinja, od onih sitnih, oku gotovo nevidljivih, do velikih i svima poznatih, poput jelena ili medvjeda. Znanstvenici su u Hrvatskoj do sada zabilježili oko 40.000 vrsta živih bića, ali procjene govore da ih zapravo može biti i do 100.000. Samo biljaka ima gotovo 9.000 vrsta, no pretpostavlja se da čak 15% hrvatske flore još uvijek nije istraženo. Gljive, često zanemarene, broje oko 4.500 vrsta, dok lišajeva ima više od 1.000. Najbogatija skupina ipak su životinje, oko 24.000 vrsta, od čega najveći dio čine beskralježnjaci, kukci, pauci, rakovi i druge sitne životinje koje tvore nevidljivu osnovu svakog staništa. Uz njih, poznatiji kralježnjaci broje gotovo 500 vrsta riba, 20 vrsta vodozemaca, 39 gmazova, oko 400 vrsta ptica, od kojih 246 gnjezdarica, te 116 vrsta sisavaca. U odnosu na površinu, to je velik broj. I što je još važnije, taj popis nije konačan. U špiljama i jamama, u skrivenim riječnim kanjonima i nedostupnom podmorju, i danas se otkrivaju nove vrste. Samo posljednjih godina zabilježeno je 200-tinjak novih beskralježnjaka, 150 slatkovodnih i 20 morskih vrsta. Priroda Hrvatske i dalje skriva svoje tajne, no nije važan samo broj vrsta. Još veću vrijednost imaju rijetke i ugrožene životinje i biljke. Hrvatska je pravi azil europske prirodne baštine. Tako primjerice, ribnjaci Crna Mlaka svake jeseni primaju trećinu ugrožene europske populacije patke njorke. Mnoge druge vrste, za koje u Europi nema više mjesta, ovdje nalaze utočište. Posebnu čar daju endemiji, vrste koje postoje samo ovdje i nigdje drugdje na svijetu. Hrvatska ih je bogata upravo zbog svog krškog krajolika. U našim rijekama živi 15 vrsta endema među ribama, među njima cetinska ukliva, svjetlica, mekousna pastrva i visovački glavočić. Još veće bogatstvo skriva podzemlje. Među 500-tinjak zabilježenih špiljskih vrsta, čak 70% su endemi. Endemi se skrivaju i među biljkama. Poznata biokovsko zvonče s planine Biokova, velebitska degenija, simbol planinskih stijena, ili rijetka žljezdasta zečina s vulkanskog otočića Jabuke, tek su neki od njih. Sveukupno, endemi čine 6% hrvatske flore. Razlog tolikog bogatstva krije se u izolaciji i geološkoj prošlosti. Za razliku od većeg dijela Europe, Hrvatska nikada nije bila potpuno prekrivena ledom. Vrste koje su drugdje nestale, ovdje su preživjele. Bježeći pred ledenjacima, na ovim su prostorima utočište našle i brojne planinske biljke i životinje. Zato su danas Biokovo i Velebit glavna središta endemizma. Krški dio Hrvatske, sa svojim podzemljem i kratkim, međusobno izoliranim rijekama, najvažnije je područje za endeme. Panonski dio dijeli mnoge biljne i životinjske vrste sa srednjoeuropskim zemljama, no u Hrvatskoj su staništa očuvanija i kvalitetnija. Priroda Hrvatske, u svojoj raznolikosti i jedinstvenosti, nije samo popis vrsta. Ona je živi mozaik, svijet u kojem se sudbine sitnih kukaca, rijetkih riba i planinskih cvjetova prepliću s pričom o opstanku i prilagodbi. I u kojem čovjek i dalje može pronaći trag iskonske divljine Europe.